Međugorje je danas bilo u znaku tenisa. Razumljivo, Marin Čilić i Ivan Dodik igrali su u Tokiju veliko olimpijsko finale, hrvatsko finale. Stoga su svi željeli naći mjesto pored televizora, od starijih do najmlađih. Navijali su za svoje susjede i prijatelje Marina i Ivana, ali su pljeskom nagrađivali i pobjednike Matu Pavića i Nikolu Mektića. Ivanova supruga Maja nije krila zadovoljstvo. Srebro! Mislim, šta bi čovjek više mogao poželjeti? Hrvatska je finale igrala. Je li ovo najdraža medalja, s obzirom da ima sigurno prava riznica trofeja u vašem domu? Apsolutno, apsolutno da je ovo nešto najbolje. Evo, super. Marin nije bio u toliko dobroj formi, međutim, malo ga je kum Ivan digrao. I evo, u Parovini su napravili zaista čudesan uspjeh. I to je Marin jako, jako želio. Nekako mi se činilo da je više želio i radovao se nego kad je osvojio US Open. Malo sreće u finalu, mogao rezultat biti drugačiji. Međutim, pobjeda je otišla na stranu Metkića i Pavića. Uglavnom, hrvatski sport je dobio dvije medalje, što je jedan povijesni uspjeh za Hrvatsku općenito. Bez obzira na to što Marin i Ivan nisu danas pobjedili, u Međugorju nije bilo razočarenja. Naprotiv, svi su sretni zbog povijesnog rezultata hrvatskih tenisača. Ponosna sam na momke, ovo im je velika, velika nagrada za sve ono što su dali za hrvatski tenis u posljednjih 15 godina i što su uvijek ginuli, davali zadnji atom snage za voljenu domovinu. Čilić i Dodik osvojili su s Hrvatskom Davis Cup, svoje Međugorju podarili 7 Grand Slam naslova, a sada i olimpijsku medalju. Mislim da mi imamo sreću što su nam Marin i Ivan priuštili toliko zadovoljstva kroz tenis sa njihovim rezultatima. Posebno nam je drago što je danas Hrvatska pobjedila. Čestitke ovom priliku, oni i Paviću i Mektiću, oni igraju odličnu sezonu. A mladi zaljubljenici u tenis pod vodstvom Željka Dodiga nastavljaju priču iz Međugorja s lopticama i reketom, kao Marin i Ivan nekada. Teniska priča još će potrajati.